Cijenje dame i gospodo, dragi prijatelji, dobro vam večer i dobrodošli na predstavljanje knjige Živinički sokolovi, autora Zdenka Tadića, koje večeras za nas organizira koordinacija hrvatskih i katoličkih udruga i institucija Tuzlanskog kantona, odnosno Tuzlanske županije. Ovaj večer posvećena sjećanju na slavni put jedinice Živinički sokolovi, ali samim time i 115. brigade Zrinski Hrvatskog vijeća obrane. Obzirom da je ovo večer sjećanja, mi se nalazimo u Franjevačkom samostanu Sveti Petra i Pavla u Tuzli, predlažem da večer započnemo još jednim podsjećanjem. Da započnemo podsjećanjem na jednog čovjeka koji je svojim djelovanjem obilježio ove naše prostore, a koji je umro točno na današnji dan 2009. godine. Riječ je o bivšem provincijalu Franjevačke provincije Bosne i Srebrene, fra Petru Anđeloviću. Pa pozivam sve nas da, evo, minutom šutnje, odnosno jednom kratkom molitvom, prisjetimo se svih palih branitelja u protoklom Domovinskom ratu, a evo i svakako i fra Petra, čija je obljetnica smrti danas, kao što već rekao. Pokoj vječni, daruj gospodine. Počivali mi u Božjem. Fra Petar Anđelović je obnašao dužnost provincijala u vrlo teškom vremenu u razdoblju od 1991. pa sve do 2000. godine. Znakoviti su i naslovi njegove prve dvije objavljene knjige. Mi ostajemo u Zagrebu 1995. i Vjerni Bogu, vjerni Bosni u Sarajevu 2000. godine. Upravo ova dva naslova, Mi ostajemo i Vjerni Bosni, mogu nam poslužiti kao odličan uvod u djela Zdenka Tadića koji je večeras pred nama. Jer da nije bilo te čvrste opredjeljenosti da se ostane na ovom prostoru i da se bude vjerno ovoj zemlji svojih djedova i pradjedova, ne bi tada sigurno bilo niti ove knjige večeras pred nama, a jednako tako pitanje je gdje bismo i mi svi bili. Pisati povijest na ovim našim prostorima je jedna teška, nezahvalna zadaća. Toliko je otvorenih tema, toliko tema oko kojih nema nikakvoga suglasja među povjesničarima s ovih prostora, a posebice je teško pisati o toliko teškim, nesretnim, pa često i konfuznim ratnim vremenima. I opet, posebice samo 25 ili 30 godina poslije, kada su rane i sjećanja na to razdoblje, nažalost, još uvijek svježe i bolne. Sa svime time, a vjerojatno i brojnim drugim teretima, u koštac se uhvatio autor knjige koja je pred njom. Jedan inženjer strojarstva, magistar politologije, temeljno načelo pisanja povijesti još od doba Tacita i starih Rimljana je sine ira et studio, bez srdžbe i pristrasnosti. A krajnji cilj je doći do povijesne istine. Te povijesne istine nema bez povijesnih izvora. Koliko je u svemu tome autor uspio i što to možemo pročitati na stranicama ove knjige, večeras će nam nešto više reći naši predstavljači koji pozdravljam, koji su tu s nama, gospodin Božo Antunović, gospodin Ivo Andrić Žanski, gospodin Mijo Čajić. Također, evo, želim pozdraviti tu među nama prisutnog dekana Tuzlanskog dekanata, veličasnog Marinka Mrkonjića, konzula Republike Hrvatske, gospodina Dragana Matijevića, kao i sve vas koji ste izdvojili vrijeme da biste večeras došli i čuli što to gospodin Tadić poručuje svima nama ovom knjigom. Naš prvi predstavljač bit će gospodin Božo Antunović, diplomirani pravnik, rođen 1966. godine. U vrijeme početka ludila na ovim našim prostorima imao je nepunih 26 godina. Kao dobrovoljac i pripadnik Živiničkih sokolova, već je u srpnju 1992. godine, sa još uvijek nepunih 26 godina, ranjen na prvoj crti bojišnice. Nakon završetka rata angažirao se u radu udruga proisteklih iz rata sa ovih prostora, ali i u političkom životu.
Bio je zaposlen u Direkciji za prostorno uređenje, izgradnju, obnovu i poduzetništvo Živinice, gradskoj upravi u Živinicama, zatim na poslovima savjetnika ministra i šefa kabineta zamjenika ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine, a u političkom životu je obnašao poziciju ministra prostornog uređenja, zaštite okoliša u vladi Tuzlanskog kantona, Tuzlanske županije, kao i zamjenika predsjedatelja općinskog, odnosno gradskog vijeća Živinice. Danas je zamjenik ravnatelja kazneno-popravnog zavoda u Tuzli. Gospodine Antunoviću, evo, uz srdačan pozdrav, recite nam, možda odmah na početku i evo tijekom vašeg izlaganja, kako gledate na ovu knjigu koja je večeras pred nama, kako gledate općenito na ratni put Živiničkih Sokolova? Izvolite. Zahvaljujem, Ivica, ovako dok si pričao te podatke, meni nisam sam sebe prepoznao, jesam te. Zaboravio sam. Lijep pozdrav prije svega, zahvala tebi kao i koordinaciji Hrvatskih katoličkih udruga na organizaciju i promociji. Lijep pozdrav dame i gospodo svima vama, dragi prijatelji. Meni je pripala čast i zadovoljstvo da večeras prvi govorim o ovom dijelu koje je neizvjestan način i za koje sam neizvjestan način dakle i subjektivno vezan, obzirom da je takva situacija kakva jeste, Ivica je već naveo, dakle, da sam jedan od dragovoljaca Domovinskog rata, da sam, dakle, od osnutka ove postrojbe Živinički Sokol bio u njoj. Izravni sam sudionik svih dešavanja na ovim prostorima. Tim je moje zadovoljstvo i veće što je ova knjiga ugledala svjetlo dana. Večeras ću probati, dakle, da u nekim sažetim, u nekoliko sažetih rečenica probam pojasniti kako je uopće nastala, kako je došlo do nastajanja ove knjige, obzirom da sam ja između ostalog, dakle, ispred izdavača ove knjige, ispred Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, koja je izdavač ove knjige zvanični. S druge strane, gospodin Tadić mi ukazao čast da budem jedan od recenzenata ove knjige, pa ću u tom nekom drugom dijelu sa par rečenica se obratiti ovom skupu kako ja i nadam se većina vas doživljava ovo djelo koje je ovdje pred nama. Pa evo, dakle, ideja za nastankom ove knjige, pretpostavljate, potekla je od ovdje nazočnog gospodina Tadića, kojemu, dakako, ovo nije prva knjiga, ali prije 4 godine na jednoj kavi, kroz razgovor, gospodin Tadić izrazio želju i htijenje da napiše jednu knjigu koja bi na izvjestan način opisala povijest dolaska i bivstvovanja Hrvata, Živinica i sjeveroistočne Bosne i Hercegovine od njihovog dolaska pa do današnjih dana, s osvrtom na zadnji obrambeno-oslobodilački rat i postrojbu HVO-a Živinički Sokol. Naravno da i ja, kao i drugi ljudi koji su bili tu nazočni, smo imali pozitivan stav prema toj ideji, pogotovo znajući da se radi o izuzetno ozbiljnoj osobi, osobi koja je bila jako aktivna i u političkom životu i u drugim sferama društveno-političkog života. Od te ideje do danas prošlo je malo više od 4 godine, rezultat te ideje je ovdje pred nama. Gospodin Tadić je obrazložio da ima dovoljno arhivskog materijala koji mu bio osnova za početak izrade jednog ovakvog djela. Obzirom da smo i mi znali da je on kao bivši ministar u vladi Tuzlanske županije, kao predsjednik općinskog odbora Hrvatske demokratske zajednice jedno vrijeme, kao gradski, odnosno općinski vijećnik ispred Hrvatske demokratske zajednice jedno vrijeme, znali smo da raspolaže bogatom literaturom, ali isto tako smo rekli da mi stojimo na dispoziciji sa svim onim što ima Hrvatska demokratska zajednica, kao i udruge proistekle iz Domovinskog rata, koje dakako imaju lijepu arhivsku građu, pogotovo kad je u pitanju postrojba Živinički Sokol. U narednom vremenu poslije tih razgovora, ova ideja koju je gospodin Tadić iznio je malo evoluirala, pa smo rekli da bi bilo dobro da težište same knjige bude postrojba HVO Živinički Sokolovi, jer je
HVO Žnički Sokolovi u stvari hrvatski narod i sve ono kroz što je hrvatski narod prolazio kako u ovom vremenu, ali može se dakle i kad se vrati u povijest vidjeti da je sudba otprilike ista. Nakon toga mi smo donijeli odgovarajuće odluke. Gospodinu Tadiću naravno je bilo olakšano jer se nije morao više brinuti o nekim stvarima kojima bi se kao autor morao brinuti. Mi smo dakle formirali jedan redakcijski odbor koji je bio zadužen da sa gospodinem Tadićem o svemu dakle razgovara, pruži mu potrebnu pomoć i da na kraju saglase sve ono što je bitno prije nego što knjiga ugleda svjetlo dana. U tom redakcijskom odboru, odmah da napomenem, dakle, nisu bili u obvezi biti ljudi koji su naslonjeni ili obnašaju bilo kakvu izvršnu poziciju unutar Hrvatske demokratske zajednice, nego osobe koje su neposredno i izravno sudjelovale, dakle, u dešavanjima iz tog vremena. Nakon 3 godine knjiga je ugledala svjetlo dana u radnoj verziji i meni je drago što je radna verzija u odnosu na verziju koja je ovdje pred vama nije pretrpjela više od 20% izmjena koje su usaglašene sa ovim redakcijskim odborom. Nakon toga se išlo u štampanje i promociju ove knjige. Ono što želim isto tako naglasiti, kada smo ja i Tadić, i on kao autor naravno bio itekako zainteresiran za takvo što, razgovarali o samoj knjizi i onome što je on napravio, došli smo do stanovišta, tu je dakle bio nazočen i gospodin Andrić u nekoliko razgovora, došli smo do zaključka da je prava šteta da ova knjiga ostane na lokalnoj razini. I da bi bilo dobro ukoliko je moguće da razinu podignemo za level više. Obavili smo razgovor sa gospodinom Čovićem i tražili od Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine i Hrvatskog narodnog sabora da bude neko ko će stati iza ove knjige, jer se u principu kroz ovu knjigu obrađuje položaj Hrvata sjeveroistočne Bosne i Hercegovine, ali itekako je naslonjen dakle i na neke druge stvari. Zahvaljujući razumijevanju, ovo je postao projekat Hrvatske demokratske zajednice, a ne Napretka ili HDZ-a gradskog odbora Žvince, što je dakle dobilo na težini i što je meni izuzetno drago. Ova knjiga je dakle dobila svoj broj upisano u Narodnu biblioteku i bilo mi osobito zadovoljstvo kada sam 10 ovih primjeraka odnio u Narodnu biblioteku Bosne i Hercegovine, koja je bogatija za ovih 10 primjeraka. Naravno da je iza ove knjige stao kako HDZ, tako i sve udruge proistekle iz Domovinskog rata, ali isto tako i Hrvatsko kulturno društvo Napredak. I svima, dakle, i ovom prigodom se zahvaljujem. Upravo zahvaljujući ovoj činjenici, ova knjiga će biti promovirana, dakle, kako u gradu Živinice, gdje je već promovirana, tako i u gradu Tuzla, jer je spona 115. HVO brigada Zrinski. Isto tako i u Posavnju, odnosno u Brčkom distriktu, jer je jako velik broj, nažalost, naših bojovnika izgubilo život na prvoj crti bojišnice u Posavnju. Koliko smo ja i autor uspjeli vidjeti, čini mi se da se radi o 15 naših bojovnika koji su poginuli na crti obrane Gradačac Brčko. A na kraju ćemo dakle promovirati ovu knjigu i u Mostaru. Kada je u pitanju samo djelo, obzirom da se radi dakle o postrojbi koja je utemeljena odlukom HDZ-a koji je kasnije prerastao u HVO, o tome će nešto više reći gospodin Andrić, koji je isto tako dakle neposredno bio osoba koja je rukovodila tim procesima. Ja ću se više bazirati sa par rečenica još na ono kako sam ja doživio ovu knjigu, a pokušat ću da izbjegnem subjektivnost. Koliko ću u tome uspjeti, ne znam, a subjektivnost je teško izbjeći kada u nečemu sudjelujete izravno i neposredno i kada vas se takvo što dotiče. Znači, autor u ovoj knjizi, u njenom uvodu, nije u cijelosti odustao od ideje da elaborira povijest dolaska Hrvata na ove prostore, što je bio dobar uvod za sve ono što je kasnije rečeno u ovoj knjizi, jer je predstavilo Hrvata od njihovog dolaska
pa do vremena obrambeno-oslobodilačkog rata. Hrvate s ovih prostora, dakle, ne samo Živinica, nego i sjeveroistočne Bosne i Hercegovine ili Sprečke doline, ako sam ja dobro to razumio i shvatio. I mislim da je to bilo, da je to jako dobar uvod u sve ono što se kasnije dešavalo i što je opisano u ovoj knjizi. Knjiga, po mom uvjerenju, je jako dobro osmišljena, kako bi se suštinski moglo razumjeti ono o čemu je htjelo da se ispriča o njoj. Faktografski, dakle, je prikazano sve ono što se dešavalo. Sve činjenice koje su ovdje navedene, dakle, imaju svoje uporište u povijesnim dešavanjima, zapisanim na papiru, što je vrlo bitno. Dakle, ništa nije pričano na pamet, što ovoj knjizi daje dodatnu težinu. Istinska namjera autora da elaborira, dakle, postrojbu Živinički Sokolovi na jedan sveobuhvatan način, počeo od njenog osnivanja, preko njenog sudjelovanja u 115. HVO brigadi Zrinski, do činjenice i momenta raspuštanja 115. HVO brigade Zrinski odlukom predsjedništva, ali prelaskom bojovnika Živinčkih Sokolova na Posavsko radište, odnosno prelaskom u postrojbu Gromovi, dakle, kada su 95. okončali svoj ratni put. Dakle, sve je to elaborirano u ovoj knjizi bez izuzetka. Monografija sama po sebi je pisana jednim čitljivim jezikom, lako razumljivim i za, dakle, običnog čovjeka, što je autor očito bio i cilj. I jasno je da je pokušao izbjeći, dakle, sve one termine koje običan čitatelj bi teško mogao razumjeti. Izuzetno bitno u svemu ovom je, još jednom podcrtavam, što su sve ove činjenice koje su navedene u ovoj knjizi vjerodostojne i bez obzira na subjektivnost i autora ovog dijela, jer je i sam sudionik ovog vremena ovih dešavanja, nije se upalo u zamku, dakle, da se prezentira put i doprinos postrojbe obrani na način kako je to neprimjereno i na činjenicama koje nisu u istinu fakti. Isto tako, na jedan precizan način je utvrđen put, ali i žrtve koje su podnesene kako bi se prošao taj put i došlo do cilja, a cilj je bio odbraniti svoj dom, svoju obitelj i ostati na ovim prostorima. U jako složenim uvjetima, ali ipak se uspjelo u tome. Na kraju želim reći da preporučam ovu knjigu, dakle, u svaku hrvatsku obitelj sa ovih prostora, jer smatram da se iz ove knjige mogu izvući jako poučne i vrijedne stvari o našoj prošlosti, ali isto tako stvari koje bi mogle da odrede i našu budućnost. Autoru knjige uistinu još jednom čestitam na, po meni, izuzetnom dijelu za koje vjerujem da će ostati mnogo, mnogo duže iza nas. Zahvaljujem gospodinu Antunoviću, koji nam je, evo, dao jedan, recimo to tako, pregled od početaka, od same ideje, pa evo i završio sa ovom jednom lijepom porukom vezanom uz ovu knjigu. A naš naredni predstavljač, ja evo postavljam pitanje, dakle, ovdje svima nama, ima li itko pozvanije, je li, pričati o Živinčkim Sokolovima od našeg, dakle, narednog predstavljača, drugog predstavljača, gospodina Ive Andrića Lužanskoga. Naime, kada govorimo o Sokolovima i njihovome ratnome putu, dovoljno je reći da je gospodin Lužanski jedan od utemeljitelja jedinice, da je prvi predsjednik Hrvatskog vijeća obrane kako u Živinicama, tako i na ovoj regiji, kompletnoj, znači regiji Tuzlanske županije, da je dao veliki doprinos u osnivanju 115. HVO
brigade Zrinski, da je dao veliki doprinos ratnom putu te brigade, također i na koncu mirnome gašenju koje se dogodilo 10. siječnja 1994. godine, da je sve to prošlo, kažem, bez bilo kakvih problema i bez bilo kakvih sukoba. Također je, poput gospodina Antunovića, nakon rata obnašao brojne uloge u društvenom životu, kako političkome, tako i u ovome braniteljskome. Sad bi se moglo mnogo toga nabrajati, ali mislim da je ono kruna svega, jeli, svakako pozicija predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine i mandat u Saboru Republike Hrvatske. Također, kao što već rekoh, dugi niz godina sudjeluje u radu udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Gospodin Lužanski, evo podijelite s nama neka vaša promišljanja, neka vaša sjećanja koja nosite na ovo razdoblje, vjerujem da je toga jako mnogo. I naravno, evo, napravite svakako i osvrt na ovu knjigu koja se večeras nalazi pred svima nama. Izvolite. Hvala, zahvaljujem se gospodinu Kovačeviću. Meni je večeras možda najteže govoriti. Do sada sam bio predstavljač 20-ak koje kakvih knjiga i publikacija, ali sigurno ovdje mi je danas najteže. A oni koji pročitaju knjigu vidjet će i zbog čega. Prije svega želim se zahvaliti gospodinu Tadiću koji mi je ukazao povjerenje da budem jedan od predstavljača ove knjige, jer evo, kao što ste mogli čuti od gospodina Kovačevića, moja uloga u ratu je bila takva, ali nebitno, dakle, moj cilj je danas pomoći u prezentaciji ove knjige, dakle, pomoći u predstavljanju. Knjige su naše najtiše i najvjernije prijateljice. Najlakše je doći do njih, daju najmudrije savjete i najstrpljivije su učiteljice. Ova je knjiga zasigurno jedna od takvih. Negdje je netko jedan puta rekao da sve što je zapisano i desilo se. Svjedok da je tomu tako je i ova knjiga autora Zdenka Tadića. Mogu zamisliti koliko je autoru trebalo vremena da ova građa sazrije, građa koju nam je ponudio ovoj knjizi. Ne piše se ovakva knjiga za mjesec ili godinu. Na samom početku postavljam pitanje i sebi i čitateljima zašto ova knjiga u ovo vrijeme i što joj je cilj. Knjiga je mogla nastati i prije 25 godina, dakle po okončanju rata. Ali nije. I bolje što nije. Siguran sam da je autor, poznavajući njegovu istinsku i iskonsku povezanost s rodnim krajem, već tada počeo slagati kockice i razmišljati o jednoj ovakvoj knjizi. Knjizi koja je prozor u prošlost, ali isto tako kroz svoje tekstove na svojstven način nam govori o sadašnjosti i budućnosti na ovim prostorima. Da je napisana netom poslije rata, bila bi puna manjkavosti, bilo bi unijeto više emocija nego je potrebno. Ovako, proteklo je dosta vode i hladne se glave imalo vremena isfiltrirati građu za koju sa sigurnošću danas možemo tvrditi da je povijesna. Sve što je napisano u ovoj knjizi je bazirano na činjenicama i istinama. Ne samo o Domovinskom ratu i učešću živiničkih Hrvata u njemu, nego i o povijesnoj kronici ovog kraja od doseljavanja nove prostore do danas, ili bolje rečeno do sutra. Autor nas laganim stilom pisanja vodi kroz vrijeme. Vrijeme koje je puno znoja, puno krvi, vrijeme puno stradanja i patnji, ali i vrijeme ponosa i radosti. Naravno i slavi. Jedan od ciljeva koje je imao autor jeste i oteti od zaborava vremena i ostaviti trag, pisani trag, o doprinosu koji su dali živinički Hrvati, naravno i Hrvati kompletnog tuzlanskog kraja. U obrani kućnog praga, svojih sela, svog rodnog grada, svoje domovine Bosne i Hercegovine. Gospodin Tadić kao autor ove knjige je istraživač i pisac. Ovim dijelom je dao trajan pečat vremenu i prostoru, dakle, ostalo je zapisano i dokumentirano ono što se dešavalo i nitko ne može te povijesne činjenice da izbriše.
Knjiga ima izniman značaj ne samo za lokalnu zajednicu, nego i daleko šire. Uvjeren sam da će naići na dobar prijem kod čitateljstva, ali i znanstvenih krugova koji se bave ovom i sličnom tematikom. Ja ću večeras govoriti i o nekim detaljima koji nisu upisani u ovoj knjizi, jer da su upisani, ova knjiga bi imala tisuće stranica. Počet ću, a svi ti događaji o kojima ću govoriti su počeci djelovanja i djelovanje Živinjičkih sokolova. Počet ću od lipnja 1991. godine i blokiranja vojarne na domak Tuzle i na domak Živinica, vojarne Dubrave, odnosno vojne baze tadašnje i aerodroma. Dakle, nismo to radili neplanski. Sa vodećim ljudima iz Stranke demokratske akcije i Hrvatske demokratske zajednice spriječili smo mobilizaciju, odnosno odlazak tisuća rezervista, među kojima su nažalost bili i Hrvati, tisuća rezervista u Republiku Hrvatsku, a mahom su odlazili na Vukovar i slične ratište. Rezervisti u vojarnama bili su dakle više nacionalni, nesvjesni kuda ide i kuda ih gura Jugoslavenska narodna armija. Želim se ovom prigodom zahvaliti svima onima koji su u tome učestvovali i spriječili krvoproliće u Republici Hrvatskoj. To su dakle bili oni prvi segmenti organiziranja na ovim prostorima, a hvala Bogu da smo o time postajali svjesni da crni oblaci rata koji su se nadvili na Republikom Hrvatskom dolaze na prostore Bosne i Hercegovine. Sljedeći detalj, i mislim ovo moram napomenuti, smatram da je to prvi poraz Jugoslavenske narodne armije na ovim prostorima. Blokada i izvođenje pred općinu, tisuće rezervista koji su položili oružje i odbili zapovjed tadašnjih struktura Jugoslavenske narodne armije. Drugi segment koji želim napomenuti ovdje je pad Vukovara. Ja sam tada u to vrijeme bio općinski vijećnik u općini Živinice i tijekom sjednice stotine tenkova su prolazili kroz Živinice. Polupijani, rulali su, urlali, divljali i mislim da je tim činom, da su tim činom otvorene oči kod Bošnjaka, tadašnjih muslimana. Da su napokon progledali i shvatili da je rat u Bosni i Hercegovini neizbježan, bez obzira što im njihova vrhuška i centrala govorila. Sljedeći dio je veljača 1992. godine. Početkom veljače prebacujemo prve količine naoružanja na ove prostore. Pokojni Mijo Božić iz Lukavca, drago mi je da vidim ovdje osobe iz Lukavca, i moja malenkost, i još naših dvojica, trojica pomoćnika, prebacili smo prve količine naoružanja. Prošli smo cestom koju su kontrolirale tadašnje snage takozvane Jugoslavenske narodne armije, policija koja je također bila, nije bila naklona i niti je bila na našoj strani, ali evo, uspjeli smo u tome i želim ovdje pomenuti još jednu osobu, veličasnog Marka Hrskanovića, župnika tada u Živinicama, preko čijih smo veza u Domaljevcu, Šamcu, Babinoj Gredi i ostalim prostorima uspjeli prebaciti dakle prve količine naoružanja, što je mnogo značilo u psihičkom i psihološkom momentu za Hrvate ovog kraja. 6. travanj 1992. godine. Taj dan u Sarajevu obilježavaju dan grada Sarajeva, ako se ne varam, tako je. To mi je jedan od najtužnijih dana u životu. Taj dan su projugoslavenske i prokomunističke snage pred općinu Živinice izvele stotine takozvanih demonstranata koji su tražili rušenje vlade u Sarajevu, rušenje svega i svačega, iako su ljudi demokratski izabrani tada. U sebi sam tada osjećao gorčinu kao nikada u životu. Tugu, bol, nemoć. Ne zna čovjek više kako i kojim riječima da sve opiše to. Dok su oni demonstrirali u Sarajevu, su snajperi radili.
Srpske snage su od hotela Holiday Inn i sa hotela Holiday Inn su ubijale nevine žrtve, nevine ljude. Tražili su rušenje vlade. Bože moj, evo, ja sam imao priliku kroz obnašanje niza dužnosti ponekad i osvetiti se tim ljudima, jer znam ih imenom i prezimenom, znam ih likom koji su tada nastojali i ovdje moram otvoreno reći, bilo je među njima i Hrvata. Četvrti segment kojeg želim pomenuti je Bošnjačka patriotska liga. 4.4.1992. godine općinsko vijeće tadašnje općine Tuzla je navodno donijelo obranu, odluku da će se braniti. Ne može se braniti Tuzla sama, ne mogu se Živinice braniti same, ne može se Lukavac, ne može se ni jedna općina sama braniti. Mi smo bili nastojali da se izorganiziramo, da organiziramo, napravimo organiziranu obranu. Taj dan su, kada su donijeli takvu odluku, protjerali Patriotsku ligu iz Tuzla. Ti momci su bili domoljubi, časni ljudi, spremni položiti svoje živote na oltar domovine. Hodali su od nemila do nedraga, protjerani i prognani, dakle, iz Tuzle, otišli su u Lukavac, dole ih također nisu primili zbog navodno straha od bombardiranja, bili su u Banovićima, nisu ih ni tamo, bili su po nekim selima oko Živinica, nisu ih ni tamo, ja sam ih primio, odnosno mi smo ih primili sebi. Na domak u Lug, bile su barake Bosna Puteva, tu smo ih smjestili. Dan danas ti ljudi su zahvalni, svjesni da smo im tada u tim teškim momentima i u teškim trenucima dali smještaj, dali hranu, dali sigurnost. Nažalost, ja mislim više od 1/3 tih hrabrih momaka i sa njihovim zapovjednicima je izgubilo živote, dakle položilo živote na oltar domovine. Zbog čega ovo govorim? Govorim zbog toga što ja osobno isto također nisam do lipnja ili srpnja 92. godine mogao ući u Tuzlu sa uniformom i sa oznakama Hrvatskog vijeća obrane. Isto tako nije mogao ni pripadnik armije. U Tuzli su tada u to vrijeme nosili koze. Ovo govorim zbog istine. Ova knjiga je napisana zbog istine. Nije napisana zbog toga da se može Zdenko Tadić hvaliti time da je napisao, niti ideja, mogu se hvaliti kako sam jedan od organizatora. Dakle, samo istinom možemo doći do bolje sutra i do budućnosti i za nas i za našu djecu. Sve su dakle ovo stvari koje su doprinijeli da Živinički sokolovi budu ono što jesu bili. Na kraju zahvaljujem se evo, na vremenu koje sam vam oduzeo. Malo mi je teško, evo, emotivan sam, pa evo, nadam se da ćete me i razumjeti i nadam se da će ova knjiga biti u domu svakog Živiničkog sokola i da će biti u domu mnogih Hrvata ovog kraja, makar u kopiji, makar u priči, jer knjiga je istina. Istina o sokolovima je istina o 115. Istina o 115. je istina o Hrvatima Tuzlanskog kraja. Kad već govorim o istinama, moram reći jednu rečenicu ili dvije. Ivica Kovačević je pomenuo 10. siječanj 92. godine, 94. godine. To je povijesni datum za Hrvate Tuzlanskog kraja. Činom odluke ratnog predsjedništva, u čijem sastavu su nažalost bila i dva Hrvata, Ivo Komšić i Stjepan Kljujić, sramnom odlukom jednom narodu zabranjeno je samoorganiziranje, zabranjena obrana. Mi smo razoružani. Razoružani s ciljem da izazovemo sukob ili da se izazove sukob. Mi smo svojom odlukom koju smo donijeli, koja također ima u knjizi, zamolio vas da posebnu pozornost posvetite na taj segment, spriječili sukob, spriječili egzodus. Ali nažalost tom odlukom je i počeo egzodus.
Ja sam u nedjelju napisao jednu objavu na društvenoj mreži i mogu reći da sam očekivao daleko žešću reakciju Bošnjaka, međutim, ona je bila mlaka. I ne brine me to. Mene brine hrvatska šutnja. Ali hrvatska šutnja traje godinama, da ne govorim desetljećima. Kažu da je Bosna šaptom pala, ali bojim se da će Hrvati nestati s ovim prostora šutnjom. Zbog toga i ovo večeras što radimo je glas protiv šutnje, glas protiv zaborava i glas na spomen žrtava koje su dali ovi hrabri ljudi da bismo mi danas, evo i u ovom časnom domu, mogli sjediti i govoriti o ovoj temi. Dakle, nemojmo zaboravljati, nemojmo šutiti. Ja vas više neću zamarati, ja po vokaciji sam malo i pjesnik, pa ću na kraju, evo, umjesto bilo kakve završne riječi, izrecitirati jednu pjesmu koju sam napisao, evo, pomalo već davne, 95. ili 6. godine, ili početkom 96. godine, pokojnu Miji Lučiću Mići, istinskom heroju rata, čovjeku koji je prvi ranjen na ovim prostorima tuzlanskim u travnju 92. godine na Sprečkom mostu u sukobu Sokolova, dakle samo Sokolova, jer sreo sam stotine ljudi koji su navodno bili, a samo su živinički Sokolovi bili, koji su navodno bili na Sprečkom mostu, ranjen je prvi i nažalost poginuo nekoliko dana poslije potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma 27.12.95. godine. Ovo kad čitam moram ustati. Pjesma se zove Branitelj. Pokojno Miji Lučiću Mići. Kako je ovo jutro svanulo? Ni rose, ni magle, ni cvrkuta ptica, ni pjesme pjetla, niti mjesec zalazi, niti sunce izlazi, ni zore kao da nije bilo. Samo kuja bez noge, blatnjavom seoskom cestom, gladnu štenad provede. Zvuk šargije negdje u daljini tišinu razbija i djevojački glas nije ni vapaj, ni krik očajnika, ni vrisak, nije ni smijeh. Iz Zemunice se izvija dim i poliježe po usnuloj Posavini. A onda prasak mine ubije jutro na vodilištu. I sunce koje nije izašlo, i mjesec koji nije zašao, i zvuk šargije, i kuju i štenad, i djevojački glas, i tebe. Hvala vam na pozornosti. Zahvaljujem gospodinu Andriću Dužanskom na ovom jednom emotivnom i rekao bih istinskom povijesnom svjedočanstvu koje smo čuli u ovom njegovom izlaganju. Vjerujem da će i u ovom izlaganju gospodin Tadić naći inspiracije, pa da ovo što ste rekli, gospodine Lužanski, tisuće još stranica, da će nastati neke nove stranice, a i vama, evo, kao čovjeku pisane riječi, nadam se da će ove neke stvari koje ste spominjali naći svoje mjesto. Naš posljednji predstavljač, gospodin Mijo Čajić, diplomirani ekonomist iz Tuzle, tijekom rata bio dio zapovjedništva 115. HVO brigade Zrinski. Tuzla je poznat rudarski kraj, pa je tako život gospodina Čajića neraskidivo vezan uz rudnike Tuzlanskog bazena, u kojima je radeći obnašao niz važnih funkcija. Danas je predsjednik Udruge dragovoljaca i veterana Hrvatskog vijeća obrane za Tuzlansku županiju. Gospodine Čajiću, kao posljednji predstavljač, molio bih vas, kao posljednji predstavljača, molio bih vas dakle da podijelite s nama neka vaša sjećanja na ovo razdoblje, da nam možda kažete nekoliko riječi o značaju živinčkih Sokolova u kontekstu 115. HVO brigade Zrinski i evo naravno
Kako vi gledate na ovu knjigu koja se večeras se nalazi u našim rukama i ovdje pred nama? Izvolite. Hvala. Da pozdravim cijeli skup, dame i gospodo, hvala što su naši vremena da prisustvuje večeras ovoj promociji. Ja nisam dobar govornik kao što je Ivica Božan Ružanski. Oprostit ću mi ako napravim određene greške prilikom izlaganja, a posvrnut ću se na osnivanje utemeljenja 115. brigade Zrinske. Dovoljno su rekli o Sokolima, dovoljno su rekli o knjizi. Ja bih se ovom prilikom, znači, samo osvrnuo na 115. brigadu Zrinske. Zahvalio bih se gospodinu Zdenku Tadiću, zahvalio bih se autoru ispred udruge dobrovoljaca Domovinskog rata, zato što je ovu knjigu posvetio stradalnicima i bojovnicima Živinički Sokolova i 115. brigade Zrinske. Zahvaljujem se ispred svih živih Hrvata, jer ovom knjigom neće biti zaboravljen, neće biti zaboravljeni stradalnici ovoga rata, proteklog rata. Nešto bih rekao i o autoru. Tađu poznam još od prvog razreda gimnazije, Petar Kočić u Živincama. Davno je tamo negdje 67. i 68. godine. Poznam ga kao odličnog prijatelja i drugara, odličnog studenta, rukovodioca UMEL-a, odličnog tehničkog direktora rudnika Đuđevik, odličnog aktivistu HDZ-a, odličnog logističara Živinjičkih Sokolova i opštinskog štaba Živince, odličnog do ministra obrazovanja nauke i kulture TK, odličnog direktora kantonalne uprave civilne zaštite, gdje je više puta nagrađivan zlatnim značkama i plaketama, najbolji sportista u Živinica u dva izbora, najbolji sportista u Banovića, najbolji društvenog sportskog radnika TK, predsjednika Skupštine Sportskog saveza BiH, autora više knjiga, akademika. Ovo može se još mnogo što šta dodati, ali se ne može ništa oduzeti. Čovjek bez poroka. Žao me. Sad bih nešto rekao o utemeljenju brigade. Utemeljenjem HVO-a Hrvatske zajednice Hercegovine i Bosna 8. travnja 1992. godine stvoreni su preduvjeti da se postojeće ranije utemeljene postrojbe Živinjičkih Sokolova i Propatrije uvedu u sustav HVO-a. Predsjedništvo HVO-a HZ Soli na čelu sa Ivom Andrićom Ružanski radi aktivno na utemeljenju novih postrojbi po mjesnim zajednicama gdje žive Hrvati. Cilj je utemeljiti brigadu Hrvatskog vijeća odbrane na prostorima HZSO-a. I ideju svakako prihvataju Hrvati, a također i opštinski štab teritorijalne odbrane i okružni štab TVA, odnosno komanda drugog korpusa armije BiH. Dok postojeće postrojbe Živinjički Sokolovi i Propatrija obavljaju svoje ratne zadaće, aktivnosti se vode na utemeljenju novi postrojbi, postepeno i se uvode u crtu odbrane. Izuzetno složen projekat utemeljenja brigade završio se 10. studenog 1992. Brigada dobiva svoj službeni naziv, 115. brigada Zrinski Hrvatskog vijeća obrane, kao i svog zapovjednika gospodina Zvonka Jurića.
Brigada je spremna da izvrši sve radne zadaće koje se pred njom postavljaju. Brigada je formirana prema ustrojstvu Hrvatskog vijeća obrane kao pješačka brigada. Organizaciona struktura brigade prikazana je ovdje u knjizi na 137. stranici i ona se sastoji od ovo više čitam odnosno govorim da bi se jednostavno shvatilo koliki je to napor formirati jednu brigadu. Znači, od brigade sastoji ili čine zapovjedništvo brigade, odnosno zapovjednik, dva pomoćnika za IPD logistiku, 13 načelnika, načelnik stožera, načelnik NP-a, načelnik za izvještajne poslove, kadrovske poslove, topništvo, inženjeriju, veze, odjel SIS-a, tehničke službe, intendantsku službu, sanitetsku službu, prometnu službu, finansijsku službu. Zatim su tu još i prateći vodovi, dom zapovjedništva, izviđački vod, vod veze, inženjerski vod, vod ure led 107 mm, mješoviti vod minobaca MB-a, dvije satnije, logistička satnija, satnije vojne policije, ukupno 326 ljudi. Što se tiče zapovjedništva, složenija struktura nego u rudnicima kreti bez brigade. Brigadu čine četiri bojne. Propatrija, vojno stanje 455, sa satnijama Rijenča, Gornja Vodica, Breška i Doke. Vojna Frankopan, 507, vojno stanje 507, satnik Seljak, Husino i Ljepunice. Tri Herceg Stjepan sa satnijama par selo Oraše, Grabovica. I četiri Kralj Tomislav, Šivnički Sokolovi, Prima Lukavac, Dožičko Banović. Naravno moglo biti i obrnuto predstavljanje. Ukupno 2119 bojovnika. U okviru svake bojne planirane su još desetine veze, izviđačka desetina i logističke desetine. Nacionalni sastav brigade bio je 87% su bili Hrvati, Bošnjaci su 8%, Srbi 3% i ostali 2%. U toku nije zabilježen niti jedan međusobni incident između bojovnika brigade, što se međunacionalni. 115. brigada Zrinski Hrvatskog vijeća odbrane je sastavnica Hrvatskog vijeća odbrane Hrvatske zajednice Herceg Bosna pod zapovjedništvom glavnog stožera HVO. Izvinjavam se. Pretpočinjena je okružnom štabu drugog korpusa armije BiH, što je standardni oblik sudejstva dviju ili više vojnih postrojbi, komponenti angažovani na istom borbenom zadatku. 115. brigada Zrinske HVO izvodi borbene zadaće u svojoj zoni odgovornosti koja je bila od Rijenče do Stare Majevice u dužini od 10 kilometara, zoni odgovornosti 6. operativne grupe, u zoni odgovornosti 117. brigade armije BiH Lukavac, u zoni odgovornosti 118. brigade armije BiH Banović, jer to je bila i teritorijalna općinska pripadnost. Ti satnija koji su egzistirali na području Lukavca i Banovića. Kao i na ratištima Gradačac i Brčko. Tijeku borbenih dejstava poginulo je 48 bojovnika, teže je ranjeno 64, a lakše je ranjeno 137.
sve obitelj poginuli, teže ranjeni, velika su socijalno zbrinjeni. 115. brigada Zrinskih HV-a, najbolja ustrojena Tuzlanska brigada, za vrijeme svog postojanja nije učinila niti jedan ratni zločin, nije palila, rušila tuđu imovinu, niti je pljačkala tuđe dobro. A svjedoci smo što se sve radilo što se tiče ostalih brigada. Brigada je više puta pohvaljivana kao i njen zapovjednik i drugi zapovjednici. Brigada se pratila sa prvom Tuzlanskom brigadom. Prestanak kratkog puta brigade. Malo prije govorio gospodin Ženski je odlukom predsjedništva BiH gdje su se trebali preimenovati postrojbe Hrvatskog vijeća obrane u jedinice armije BiH, a postrojbe koje ne postupe po ovoj naredbi smatrat će se paravojnim jedinicama. 14.12.93. predsjedništva Alije Izetbegovića. Predsjedništvo HV-u Haze Soli i zapovjedništvo 115. brigade Zrinskih HV-u obavještavaju glavni stožer Hrvatskog vijeća obrane u nastaloj situaciji. Vode pregovore sa zapovjedništvom drugog korpusa, dolazi zapovjednik armije BiH Rasim Delić, traži se rasprava na skupštini općine Tuzla, predsjedništvo HV-u Soli iznosi svoj stav 11 točaka i obavještava pismenim putem međunarodne subjekte, komandu drugog korpusa, Hrvatsku Republiku Herceg-Bosnu, okrug Tuzla, o nastaloj situaciji i o svom stavu o toj situaciji. Dogovora nema. Da bi se izbjegao rat, predsjednik HV-a Soli, zapovjedništvo i zapovjedništvo brigade donose odluku da prestane ratni put brigade sa 10. siječnjem 1994. godine. 115. brigada Zrinski opravdala svoje postojanje i ispunila sve zahtjeve i potrebe, njene utemeljenja. Ratni put brigade znači prestaje 10. siječnja 1994. godine. Hvala vam. Hvala. Zahvaljujem i gospodinu Čajiću koji nam je evo napravio jedan presjek, ono što bismo rekli, jeli, onaj krvnu sliku, da kažemo, kompletne 115. HV-o brigade. Gospodin Čajić se u svom izlaganju rekao puno detalja iz životopisa gospodina Tadića, a ja sam također planirao, prije nego što riječ prepustim našem autoru, neke od tih stvari reći, pa tako neću to ponavljati, ali ću vas ipak pozvati da prije nego riječ damo gospodinu Tadiću jednim pljeskom pozdravimo i nagradimo autora ove knjige, jer mislim da je to on uistinu i zaslužio. Gospodine Tadiću, evo, recite nam za kraj što je to što vas je potaknulo da jedna ovakva knjiga nastane. Recite nam kakve tu izazove nosi pisanje ovakve knjige. Recite nam s kakvim se izazovima susrećete, kakva su očekivanja u ovom narednom razdoblju, ali svakako recite i da li možemo još nešto slično očekivati u narednom razdoblju. Izvolite. Hvala Ivice. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, ja vas sve najiskrenije i najsrdačnije pozdravljam.
Zahvaljujem se što ste došli u ovom teškom vremenu, opterećeno i vremenskim neprilikama danas, a i koronom koja je smanjila radijus našeg kretanja, i što ste večeras tu da zajednički se vratimo u vrijeme kada smo na ovim prostorima branili svoj narod, branili svoju državu i branili pravo na dom, pravo na život, pravo na slobodu. Zahvaljujem se mojim promotorima, Boži, Ivi i mi, koji su na lijep način i na lijepim riječima koji sam čuo prezentirali ovu knjigu. Zahvaljujem se moderatoru Ivici i udruzi i HKD Napredak Tuzla koji su bili organizatori promocije. Zahvaljujem se i Ofse Štampari koja je uradila fantastičnu knjigu sa aspekta tehničkog izgleda, kako baš treba da bude ova knjiga ovakvog tipa. Zahvaljujem se naravno izdavaču, odnosno sponzorima izdavača, Boži Antunoviću, Draganu Čoviću, HDZ-u BiH i HDZ-u Živinica, koji su prepoznali u projekat kao projekat koji zaslužuje takav status i isfinansirali ga u cijelosti. Kažu da ono što nije zapisano kao da se nije ni dogodilo. To je prava istina. Mi imamo sada jednu situaciju, vi ste vjerovatno svjedoci svako u svojoj sredini, gdje pokušavaju minimizirati naš doprinos na ovim prostorima i u ratnim vremenima, gdje se pokušava izbrisati doprinos Živinčkih Sokolova, 115. brigade Zrinski i HVA u cjelini, koji su odbranili ovu državu prije svih drugi, jer su prvi se organizirali, osposobili, obučili, naoružali i pružili otpor agresiji koja je nas uslijedila, pa su probudili sve one druge, o tome su govorili neki od mojih promotora. Znači, radi se o jednom smišljenom postupku u kome našim odlaskom sa ovih prostora, a svjedoci smo da su naša sela sve praznija, da nas ima još malo u urbanim dijelovima, da polako područja na koje ruralna područja napuštamo, omladina odlazi vani, ne odlazi da na primjer rad, nego odlazi da živi i tamo vodi ili zasniva svoje obitelji, i ovamo će dolaziti jedno vrijeme i više neće biti. Naša sudbina na ovim prostorima je veoma loša sa aspekta nas kao populacije, kao hrvatskog naroda, i zbog toga ovakve projekte koji oslikavaju nas takvim kakvim jesmo, naš doprinos u najtežim trenucima ove države treba napraviti, treba obličiti u knjige, u dokumente koji će biti povijest, koji neće dozvoliti tim koji nas ne vole, koji žele da nas nema, da nas izbrišu u vremenu koje dolazi. To me i vodilo da napravim ovakav jedan projekat, da upustim se u taj veliki ogroman posao. Monografije su posebna priča, posebna knjižena djela u kojima koja ne izlaze iz glave autora koji sjedi i na osnovu svoje inspiracije piše ova sastavlja rečenice i vodi se idejom koju ima u glavi, nego su dokument, povijesni dokument određenog vremena, određene organizacije, određenih udruženja, gdje se mora ući u suštinu problema, gdje se mora iz velikog broja izvora doći do činjenica, do dokumenata, do svega onoga što treba da se obradi i što treba da dokumentirano garantira istinu. A istina je najveće svjedočanstvo koje se može napraviti. Tako da u tom poslu koji je trajao godinama, ja sam se trudio da prikupim sve što treba. Znači, od iscrkvenih knjiga sam mogao pobaviti u Hrvatima, od ratnog dnevnika i ratnih izvješća Sokolova i ratnog arhiva koji sam srećom uspio dobiti, do raznih drugih knjiga, do ovih monografija o 108. pješačkoj HVO brigadi Brško i drugoj bojnoj gromovi u kojima su Sokolovi nastali drugu polovinu rata da dejstuju. Znači, od razgovora sa akterima, usaglašavanja raznoraznih mišljenja i traženja dokumenata do prikupljanja građe koje je trebalo i ovdje prikazati. Ja se nadam da sam na kraju uspio skupiti sve ono što se moglo, do čega se moglo doći, da se stvori
jedna kontura nečega što svakom ko bude imao ovu knjigu u rukama omogućava da kroz nju, kada prođe, shvati sve ono što se dogodilo na ovim prostorima u ovom domovinskom ratu u Bosni i Hercegovini i od našeg doprinosa u svemu tome. Knjiga kao takva ima po meni posebnu težinu, nije mi bilo teško ni da se bavim tim poslom toliko vremena. Ja sam iskoristio priliku da neka svoja istraživanja o našem narodu Živiničkog, posebno Živinica, o dolasku na ovaj prostor, formiranju tih naselja po prostoru Živinica, formiranju i izgradnje Živinica, puno toga današnje generacije Hrvata, ne samo oni drugi, ne znaju. Mi smo stvorili Živinice, pola Živinica u ovom dijelu, tamo urbanog dijela, je bilo vlasništvo Hrvata. Tamo su prve kuće i ulicu formirale naše obitelji koje su dolazile i naseljavale ovaj kraj. Jednostavno, mi smo sa svojim ljudima kroz društveno-politički rad, kroz gospodarski rad i doprinos kroz kulturu, kroz sport i sve ostale aktivnosti koje smo radili, ostali pečat i dali Živinicama jedan poseban, jednu posebnu dimenziju koju bez nas sigurno ne bi imali. Nažalost, mi smo od 1991. kada nas je bilo 3976 i kada smo učestvovali u strukturi stanovništva sa 7,27%, jednostavno u tih 54 i nešto hiljada stanovnika Živinica došli, prepolovili smo se, sada sigurno nas ima još manje jer odlazak trajna je to aktivnost koja ide i mi jednostavno polako nestajemo, naša sela se prazne i dokument o nama, o tom vremenu je bilo po meni potrebno staviti ovakav jedan projekat o našim precima iz kojih su, čiji su potomci ratovali u ovom zadnjem ratu. U drugom, jednom poglavlju sam dao učešće stradanje Hrvata Živinica u Prvom i Drugom svjetskom ratu. 7 Hrvata Živinica je poginulo u Prvom svjetskom ratu, 95 u Drugom svjetskom ratu, uglavnom na strani i mobilizirano od strane NDH ili kao domobrani ili mobilizirani kao ustaše. Mali broj je bio u partizanima jer partizana nije ni bilo tada na našem tamo području, nije bilo pokreta otpora te vrste, nego jednostavno su bili smo sastavnica tadašnje nezavisne državne Hrvatske ti nekoliko godina za vrijeme Drugog svjetskog rata i oni su regularno vršili mobilizaciju mladih ljudi u svoju vojsku koja je na području, koja je ratovala za potrebe i interese tadašnje države. U zadnjem domovinskom ratu je poginulo 20 Hrvata, sve to je ostavilo strašan trag na budućnost i generacije koje su došle poslije toga, jer jednostavno mi smo bili učesnici na strani neprijatelja u Drugom svjetskom ratu, naši očevi i naši, ajde da kažem, očevi, jer ovdje smo svi u nekim takvim godinama, nisu se školovali, nisu mogli doći do određenih društvenih pozicija i njihova djeca kada ostane puno obitelji bez muških potomaka, a nekih obitelji su nestali po dva, po tri muška potomka, njihova djeca nisu imali otvorena vrata, niti su mogli kome se obratiti da ostvare neke svoje interese, tako da većina nije išla ni u školu, nisu uspjeli izboriti svoju poziciju u novo formiranoj državi. Tek je to se promijenilo nekih 70. godina kada je oslabio taj odnos prema tim ljudima i kada su neke generacije mlade i nove uspjele kroz svoj društveni, sportski, kulturni angažman dokazati sebe i izboriti određena prava. Nažalost, mi odlazimo i nestajemo i Živinički sokolovi su možda posljednja svjetlih projekat koji smo mi na ovim područjima, da kažem tako, u masovnom smislu ostvarili. Postojba je formirana od strane grupe aktivista, da kažem, Hrvatske demokratske zajednice 15. ožujka 1992. godine u formaciji Voda. Prerasla je kasnije u satniju i u bojnu, četu, odnosno odred, i kao takva je ostvarila jedan častan ratni put. U ovoj knjizi je dat detaljno taj put kroz sve akcije koje su prošli. Nažalost,
I kroz i dati su svi poginuli i stradali bojovnici u tom periodu, znači poginulo je 22 bojovnik, 22 sokola, 16 Hrvata i 6 Bošnjaka. Mi od početka smo bili hrvatska postrojba, ali smo vrlo brzo, jer su oko nas bila bošnjačka sela, uključili u to i znači dragovoljice iz bošnjačkih sela i mi smo otprilike jedna trećina postrojbe većim dijelom rata imali do prelaska u Posavinu, imali i Bošnjake u našim redovima bez ikakvih loših odnosa, iako je do loših odnosa došlo u Hercegovini, Srednjoj Bosni, nije se prenijelo naše krajeve i mi smo do kraja, dok smo bili zajedno, do sredine rata imali izvanrednu saradnju i nije pokvarilo međusobne odnose i nas, i suseljana, i drugih mjesta i tako dalje. Znači, radi se o jednoj postrojbi koja je na svom časnom ratnom putu predstavljala naš narod u punom smislu te riječi, bez ikakvih mrlje i bez ikakvog negativnog konteksta. Radi se u postrojbi koja je poslije gašenja brigade Zrinski u formaciji oko 100 ljudi otišlo u 220. brigadu armije BiH, gdje su nastavili čuvati oružje i čuvati i stvarati pretpostavke za da se rat završi nepogubno za hrvatski narod Živinica. Onda poslije dogovora sa drugim korpusom, oni su 36 Hrvata i 4 Bošnjaka sa nama su, znači 40 ljudi je prešlo u 108. brigadu HV-a Brčko i u drugu bojnu Gromovi i bili su prvi vod u prvoj satniji gdje su završili rat. U tom dijelu mi smo sudjelovali u mnogo akcija kao postrojba od prvog vatrenog krštenja na mostu na Spreči gdje je ranjena naša legenda, heroj Domovinskog rata Mijo Lučić Mićo, koji je u sukobu sa kolonom, motoriziranom kolonom JNA, gdje su sokolovi primili taj udar, nanijeli gubitke, značajne gubitke JNA i do zadnje pogibije tog istog našeg Miće u Posavini, kada se rat već završio u spašavanju ranjenog suborca iz Minskog polja 26. 12. prosinca 1995. godine. Znači, taj put ima neku simboliku, ima neku težinu i on obilježava taj naš ratni doprinos. Mi smo ja sam u okviru ove knjige, bili smo jedno vrijeme aktivni sudionici i ratnih dejstava djelovanja 115. brigade Zrinski, kao i sve ostale postrojbe Hrvata na ovim područjima, gdje smo dali svoj doprinos posebno na ratištu Bosanske Posavine. Ja sam iskoristio priliku kada sam već bavio s ovim problemom i došao sam do građe i prikupljao sam građu da malo kvalitetnije obradim 115. brigadu, jer 25 godina poslije rata, ako to niko nije uradio, neće nikad ni uraditi. A bilo bi strašno da se ta brigada zaboravi, da ne ostane zapisano ono što je ona uradila i doprinos koji je dala, jer i u toj brigadi to nije bila samo hrvatska brigada, bila je multietnična brigada, bila je najustrojenija brigada, najbolja brigada, o tome je govorio kolega Čajić. I u ovoj knjizi je obrađena kvalitetno, rekao bi, na osnovu dokumenata s kojima raspolažemo i 115. brigada Zrinski, odnosno ovom knjigom se zaokružuje naš ratni doprinos na ovim prostorima u odbrani ovih prostora i države Bosne i Hercegovine. Mi smo u Lugu, gdje je sve počelo i gdje su nastali Živinički sokol, napravili spomen par Živinički sokolovi još 96. godine, kada o tom niko nije ne razmišljao, kao znak naše zahvalnosti, napravljen je akcijama naroda, donacijama gospodarstva i naše dijaspore. Napravili smo objekat koji ima trajnu vrijednost i s namjerom da za sva vremena sačuvamo uspomenu na poginule branitelje, na njihov doprinos, na sve branitelje, sve sokolove i sve one koji su u borbi za hrvatski narod i hrvatske interese položili svoje živote, prolili svoju krv i rizikovali svoje živote
u odbrani svoga doma, svoje obitelji, slobode i domovine Bosne i Hercegovine. To je jedno sveto mjesto na kojem mi svaki godin držimo svete mise, na kome se svi klanjamo sjenama naših predaka i ima posebnu težinu. Tamo ima imaju spomen obilježja ne samo Hrvatima koji su poginuli u zadnjem domovinskom ratu, nego i Bošnjacima, Sokolovima koji su poginuli zajedno sa njima. U ovoj knjizi ima puno tih dodatnih elemenata koji su vezani za Sokolove od udruga proistekle iz domovinskog rata u Živincama, bavio sam se više Živincama, do sportskih manifestacija, košarkaških turnira, nogometnih turnira koji su posvećeni poginulim braniteljima. Ono što posebno zaslužuje da se na kraju istakne, a to u ovoj knjizi se može naći tamo na tim strancama, u zaključcima, jeste da je hrvatski narod općine Živince i, ajde da kažem, županije Soli, kroz 115. brigadu dao ogroman doprinos odbrani ovih prostora, odbrani domovine Bosne i Hercegovine, što je dao ogroman doprinos i bio temelj Dejtonskog mirovnog sporazuma, jer smo mi sa Posavinom, sa Sarajevom i Usorom pokazali da je moguće da zajednički budemo u toj državi, da zajednički živimo, da nije neminovno da Bošnjaci i Hrvati koji nikad nisu bili u konfliktu i u ratnom sukobu moraju da budu neprijatelji, nego naprotiv da mogu biti u zajedničkom nekom političkom okviru i zajednički graditi svoju budućnost. Također što je veoma važno istaći, to samo može naći, zahvaljujući HVO i nama, i pripadnicima HVO-a, izvršeno je opremanje, dovoženje naoružanja, obuka naših susjeda Bošnjaka, bez čega odbrana ove države ne bi bila moguća. Tako da i u tom segmentu naš doprinos kada je u pitanju ovaj prostor, pa i ova država u cjelini ima ogromnu težinu. Naše postrojbe, sve od Sokolova i svih drugih, pratila je jedna disciplina, jedna odgovornost, jedan moral koji smo nosili iz naših obitelji i iz vjeronauka koje smo prošli i koje smo čuli od naših župnika, da se ne rade zlodjela, da se ne krade, da se ne otima, da se ne rade ratni zločini, i mi s ponosom možemo reći da smo učestvovali u ratu, da smo dali ogromnu žrtvu, bili na svim ratištima, ratovali ne čuvajući svoje kuće i domove, nego ratovali po tuđim selima, na tuđim mjestima, ali odatle nismo nosili kuće ništa. Nismo pravili zločine koje ne priliče normalno ljudima koji se odgoje u takvom duhu, na takav način. Znači, knjiga omogućava da se sve to sublimira u jednu cjelinu i ona je po nama, mojim kolegama i ljudima iz redakcionog odbora koji su tu, a i svih drugih s kojima sam pričao, jedan dokument koji treba da bude u svakoj kući naših Sokolova koji su sada, nažalost, diljem svijeta, od Amerike do Australije, u kućama njihovih potomaka, da bude trajno svjedočenje našeg boravka na ovim prostorima, našeg doprinosa u borbi protiv neprijatelja. Treba da bude zalog za neki njihov i smjernica za neki njihov novi život. A spomen obilježja koja smo sagradili, a ima i dosta na ovom području, treba da budu mjesta našeg okupljanja, dolaženja u rodni kraj i mjesta svjedočenja za šta su spremni Hrvati kada dođu u takvu situaciju, da nema te žrtve i nema cijene koje nisu spremni platiti, da sačuvaju svoju obitelj, da sačuvaju slobodu i da sačuvaju svoju domovinu. Ja vam se svima još jednom zahvaljujem, nadam se da ćete knjigu imati u svojim rukama, da ćete je preći i kritički i svakako drugačije, i da sve ono što unutra piše će biti dio nekog vašeg emotivnog shvatanja
i razumijevanja onoga što možda niste imali priliku do sada i vidjeti. Knjiga je dokument koji je napisan na osnovu činjenica, to je istina, naša istina, naše borbe i naše sudjelovanje u ovom ratu na ovim prostorima i to više niko ne može gumom izmisliti. Ma koliko se ko trudio i kakva politika tijela, ne mora nas ni biti. Knjiga će biti svjedok nekog našeg doprinosa ovoj državi i ovom prostoru i obrani od agresije. Hvala lijepo.